Nakon rezidbe potrebno je pokupiti grane, iznijeti ih iz voćnjaka da ne bi nekakve bolesti i spore koje su na njima ostale kao izvor zaraze. I potrebno je napraviti zaštitu, zimsku zaštitu sa bakrenim preparatima kako bi zapravo spriječili da spore koje ostaju, koje su ostale na kori ili negdje na stablu, kao i sa mineralnim uljem, da suzbijemo štetnike koji se skrivaju pod korom i na taj način zapravo spriječimo taj prvi infekcijski val koji nam olakšava onda i zaštitu tijekom cijele sezone. Nakon rezidbe isto tako kod većih rana, one koje smo radili sa pilom ili sa velikim škarama, znači rane koje su 4 na više centimetara promjera, potrebno ih je premazati voskom. Na taj način ćemo spriječiti isušivanje voćke na tom mjestu i opet voćarski vosak ima u sebi fungicide koji sprječavaju zapravo ulaz bolesti i štetnika u samu voćku